Francuska ima dan odmora više, Emire, od Hrvatske uoči finala. Jesu li svi Dalićevi izabranici trenirali popodne prvi put nakon pobjede nad Engleskom? Ibrahime, Francuska ima dan više odmora od hrvatskih reprezentativaca, ali su hrvatski igrači odradili 90 minuta više od francuske reprezentacije. I upravo taj umor koji definitivno osjećaju u oči ove utakmice pravi probleme hrvatskom selektoru Zlatku Daliću. Naime, na današnjem treningu petorica igrača nisu trenirala i to sve članovi startne postave Subašić, Vrsaljko, Strinić, Lovren i Perišić. I upravo je Perišić najveća briga selektora Dalića jer je nogometaš Intera, muči ga problem Bunčiga Mišić, prema nekim informacijama ovdje ruskih medija, on je nakon utakmice sa Engleskom završio u bolnici gdje je bio na terapijama. Pod velikim je znakom pitanja njegov nastup u finalu protiv Francuske u nedjelju. Selektor Dalić ipak očekuje da bi mogao osposobiti svog važnog igrača koji je faktički riješio utakmicu protiv Engleske sa golom i asistencijom. Ali je rekao i ako on ne bude spreman da Hrvatska ima dovoljno snage da ga zamijeni dovoljno kvalitetnih igrača. Uoči treninga je održana i preskonferencija na kojoj se pojavio Ivan Rakitić, jedan od najboljih i najvažnijih hrvatskih igrača. Govorio je o toj utakmici, o značaju, o tome šta ona znači za ove igrače, ali i za cijelu Hrvatsku koja je definitivno jedva i čeka početak ove utakmice. Rakitić je, malo je to poznato, uoči utakmice sa Engleskom imao je visoku temperaturu, ali ipak smogao snage da istrči na teren i odigra još jednu sjajnu utakmicu. Prema nekim statističkim podacima, ovo će mu biti 71. meč ove sezone. Upitan da li je umoran, on je rekao da nije umoran, da on i njegovi saigrači ne osjećaju nikakav umor, samo želju i veliki motiv da istrče na teren i da pokušaju ostvariti san svih onih koji su vjerovali u ovu reprezentaciju, podržavali je, a to je osvajanje titule prvaka svijeta. Evo pogledajmo sada izjavu Ivana Rakitića. Znamo da će biti i oni spremni kao i mi. Ićemo jednostavno, ićemo u tu borbu. Naša želja je ogromna, vjerujem isto kao i njihova, tako da daćemo sve od sebe. Mi se želimo nametnuti. Nadam se da neće mirno spavati, da razmišlja puno o nama i želimo biti u nedjelju pravi i dao Bog nama tu snagu i tu sreću koja treba da u nedjelju bude naš dan. Emire, kakva atmosfera vlada u gradu u kojem će se igrati nedjeljno finale? Jesu li hrvatski navijači nakon polufinala ostali u Moskvi? Ibrahime, većina hrvatskih navijača je ostala u Moskvi. Neki su se vratili jer su imali samo ulaznice za ovu utakmicu koja je odigrana protiv Engleske. No, očekuje se dolazak novih navijača na sam dan utakmice. Srećemo i tu, naravno, po gradu. Još uvijek nije onakva atmosfera kakva bi se možda očekivala. Hrvatskih je navijača ovdje definitivno više, Francuza, pa skoro da nismo naišli na njih. Poznato je i to se vidjelo u prethodnim danima ovog mundijala da je Francuza jako malo na ovom prvenstvu. Ni oni sami nisu znali da objasne razlog zbog čega nisu došli tu u velikom broju da podrže svoju reprezentaciju, ali evo najavili su da bi mogli biti možda čak i negdje između 7 i 8 hiljada bi ih moglo biti na stadionu Lužniki. Hrvatskih navijača opet se očekuje negdje približno onoj brojci koja je bila i na utakmici protiv Engleske, dakle negdje oko 10.000 navijača. Iz Hrvatskog nogometnog saveza danas je stigla obavijest da neće biti dodatnih karata. Dakle, za ovu utakmicu one koje je savez uspio da obezbijedi od FIFA bit će stavljene na dispoziciju porodicama igrača i stručnog štaba reprezentacije, ali kako smo saznali ovdje od hrvatskih navijača, oni se snalaze na neke svoje način, uspjeće, kako kažu, da obezbijede, iako su mnogi od njih došli ovdje ne znajući da li će moći da kupe taj dragocjeni komad papira za veliko finale.
bliži se dakle kraj, ta finalna utakmica, sumiraju se utisci, definitivno ovo prvenstvo je opravdalo sva očekivanja i prevazišlo, može se slobodno kazati da je Rusija ispunila sjajno svoj zadatak, organizovala sjajan mundijal. Na utakmici u nedjelju očekuje se da će doći, zapravo stigao je već katarski emir Hamid bin Tamam Al Thani, koji će, kako je najavljeno ovdje u ruskim medijima, finalnu utakmicu pratiti u društvu ruskog predsjednika Vladimira Putina i predsjednika FIFA Gianija Infantina. Podsjećamo da će Katar biti naredni organizator svjetskog prvenstva 2022. godine. A sada pogledajmo izjavu predsjednika FIFA Gianija Infantina, koji je govorio o finalnoj utakmici, o duelu reprezentacija Hrvatske i Francuske. Čestitke Francuskoj i Hrvatskoj koje su izborile mjesto u finalu. Ovo je jedinstveni finale kakav još nismo vidjeli. Svojevremeno Francuska i Hrvatska susrele su se u poluzavršnici. Plasman Hrvatske u finale daje nadu svim timovima ili plasman Belgije u polufinale. To je dokaz da više ne postoje mali i veliki. Sve se svodi na kvalitetu 11 igrača na terenu. Mislim da je to izuzetno važno. Zato čestitam svim reprezentacijama koje su bile uspješne. Emire, za kraj da kažemo kratko i kakve informacije stižu iz tabora Francuske, koja se u nedjelju ima priliku izjednačiti s Argentinom i Urugvajem, inače vlasnicima dvije titule prvaka svijeta. U francuskom taboru nema velikih problema, zapravo ne dolaze nikakve informacije, nema povrijeđenih igrača, kako kaže selektor Deschamps, računa na sve igrače, svi su spremni, jedva čekaju ovu utakmicu, imaju veliki motiv da još jednom na 20. godišnjicu velikog podviga i osvajanja titule, da još jednom obraduju svoju naciju, svoje navijače. Na preskonferenciji je govorio Antoine Griezmann, francuski napadač, koji je rekao da je silno motivisan i on i njegovi saigrači da ponove taj rezultat generacije 98. i da osvoje drugu titulu svjetskog prvaka. Francuska reprezentacija nikada nije izgubila od Hrvatske u prethodna 4 okršaja. 2 puta je pobjedila i 2 puta remizirala. Evo čujmo izjave francuskih reprezentativaca. Završio sam Euro 2016. kao najbolji strijelac, ali mi smo izgubili u finalu. Tada sam si rekao, sada ću sve podrediti da napravimo što veći uspjeh i ne zanima me zlatna kopačka. Moja igra se promijenila, sad mi je glavna uloga dati momčadi ritam. Mudri je donositi ključne odluke poput one kad se trebaš odlučiti stati na loptu ili nastaviti trk. Momčadski cilj je iznad svega. Trofej je toliko blizu da ga poželiš dodirnuti, ali još je 90 ili možda 120 minuta pred nama i sve trebamo žrtvovati za titulu. Pred nama je utakmica života, svi smo sanjali ovakve utakmice. Moramo dati sve od sebe da ostvarimo san o osvajanju mundijala.